Dragi gledatelji, dopustite da vam čestitam 1. maj, praznik rada, s malim zakašnjenjem. Kod nas je jedan naš stari prijatelj, predsjednik mini-nogometnog saveza Bruno Alpeza. Pričat ćemo o tome što se novo dogodilo od našeg zadnjeg susreta, te što je pred nama što se tiče mini-nogometa. Bruno, dobro nam došao. Hvala vam lijepo i pozdrav svim gledateljima Time Outa. Lijepo je biti ovdje opet nakon godinu dana. U međuvremenu se puno toga izdešavalo i izuzetno mi je drago da ste me opet pozvali i vama sreće u budućem radu s obzirom da ste krenuli sad nedavno. Nadam se što više emisija. Hvala vam puno. Recite mi, što se promijenilo u zadnjih godinu dana? Jeste li sretni sa svojim napretkom? U pravilu, iza nas su tri dosta teške godine. Uslijed cijele ove situacije globalne nismo mogli održavati natjecanja na onom nivou koji smo to htjeli. Samim time, sponzorska davanja su se smanjila. Automatski, s obzirom da mi ovisimo isključivo o sponzorima, ne ovisimo o novcu iz državnog ili javnog proračuna, znači naša organizacija, odnosno cijeli mini nogomet u Hrvatskoj, isključivo se financira od sponzorstava, donacije i naših evenata koje organiziramo. Tako da na euru u Slovačkoj nismo bili, upravo iz tih financijskih razloga. Ali to je jedna odluka koja je strateška, jer mi imamo petogodišnju strategiju koju smo odlučili da ćemo preskočiti natjecanje u Slovačkoj, jer bi jednostavno previše sredstava, previše human resursa, previše svega iziskivalo i onda ne bi mogli napraviti ono što smo planirali na nacionalnoj razini. Tako da se ta odluka pokazala dobrom, iako, nažalost, evo, dečki su propustili jedno natjecanje, a kao što znate, hrvatska reprezentacija je jedna od boljih reprezentacija u Europi. Uspjeli smo organizirati u vrijeme cijele te globalne situacije dve završnice prvenstva Hrvatske i u muškoj i u ženskoj kategoriji. U međuvremenu, od kad se nismo vidjeli, ja mislim da sam ovdje bio u petom mjesecu, ako se ne varam, prošle godine, organizirali smo završnicu prvenstva Hrvatske u Puli. Ovim putem bi se zahvalio gradonačelniku Filipu Zoričiću i pročelnici za sport Ivani Sokolov, koji su nas podržali, oduševili se projektom i omogućili da i ove godine, 13. godinu za redom, organiziramo prvenstvo Hrvatske bez pauze. I u Puli je bilo, mogu reći, jako lijepo. Zadovoljni smo bili, izuzetno puno se povećao gledanost na live streamu, jer naša svaka utakmica na završnici prvenstva Hrvatske ide uživo putem naših društvenih mreža i platformi partnera. Mislim da je oko 30% povećanja live stream prenosa, gledatelja live stream prenosa. Imali smo opet u muškoj i ženskoj kategoriji. Prvaci Hrvatske postali su lokalna ekipa Viškovića automobili, pardon, iz Pule. A zanimljivo je da godinu prije u Svetoj Nedelji je pobjednik prvenstva Hrvatske, odnosno prvak Hrvatske, postala opet lokalna ekipa Tigar iz Svete Nedelje. Tako da vidit ćemo gdje će biti ove godine, još odlučujemo. Nadamo se da će opet, kažem, lokalna ekipa to osvojiti. Ono što se dešavalo je da su Višković automobili sudjelovali na Ligi prvaka. Nažalost, nisu uspjeli proći skupinu. Mini nogomet je jedan specifičan sport, o tome ćemo malo kasnije. Pa su se trebali malo ipak prilagoditi na određene uvjete, tako da su po meni nesretno ispali, ali evo, imali su jedno lijepo iskustvo, putovali su, napravili su jedan lijepi blog, mi smo dobili isto te videe kako putuju zajedno s automobilima, stižu u Crnu Goru, utakmice, cijela ta priča je bila jako lijepa, posebno kad se radi o amaterima koji nemaju priliku nastupiti na Ligi prvaka i nekakvim sličnim turnirima, tako da je to njima bilo jedno lijepo iskustvo, jedan edit velju. I nadam se da će opet godine biti među najboljim ekipama u Hrvatskoj, pa da opet sudjeluju na europskoj razini. Onda smo u Svetoj Nedelji, mislim da je bio 9-10. mjesec, ako se ne varam, organizirali festival mini nogometa koji organiziramo svake godine. Znači, super kup za muškarce, za žene. I prvo izdanje Gold Kupa koje je bilo intro, gdje su nam sudjelovali ekipe iz tri zemlje. Dinamo iz Zagreba je osvojio, super kup je osvojio ponovo Dinamo iz Zagreba, a u ženskoj kategoriji, ono što je meni izuzetno drago, Graničar, koji je jedna ekipa jako draga, entuzijastična, koji su do sad nisu uspjeli se plasirati u finale. Ove godine su cure osvojile naslov Superkupa Hrvatske i to im je sigurno motivacija za budućnost. Odlično ste vi to sve rekli. Recite mi, kako biste ocijenili status nogometa, odnosno mini nogometa, danas kod nas? Pa nakon svih tih pauza, odnosno 3-4 godine nekakvog, kako bih to rekao, kako mi kažemo, rada pod ručnom kočnicom. Sad idemo nekako lagano prema gore, planovi su veliki, sljedeće godine europsko prvenstvo, ove godine prvenstvo Hrvatske ponovo u 6. mjesecu, pa imamo opet taj festival mini nogometa, Gold Cup, turnir za međunarodne ekipe. Vidit ćemo koje ekipe će se plasirati na europska natjecanja, odnosno na klubska natjecanja, i mislim da će to biti jedna dosta zaokružena cjelina, a onda će ona sljedeća godina predstavljati još jedan izazov za nas,
jer moramo i povećati budžet samog mini nogometa kroz razne aktivnosti, ne samo sponzorske i donatorske. I ja vjerujem da smo na dobrom putu da napravimo jednu dobru stvar. Ono što je važno napomenuti je da smo ovaj godinu u prvom mjesecu po prvi put organizirali konferenciju o mini nogometu u Ivanić gradu u hotelu Sport, gdje se okupilo 30 predstavnika iz 15 zemalja, gdje smo u 3 dana pričali o problematici ne samo mini nogometa, nego amaterskog sporta općenito. I po meni je to bio pun pogodak gdje smo mi međusobno razmijenili iskustva, pričali na jednoj drugačijoj razini. Jer kad inače kad dođete na sastanak Europskog ili Svjetskog saveza, to su inače suhoparne činjenice gdje neko diže ruke, kaže da, može, ne može, gdje se odlučuje isključivo nekakvim stvarima koje su unapred određene. Ovo je bila jedna radna, ali u isto vrijeme ugodna atmosfera i mislim da smo napravili jedan veliki pomak naprijed. Da, tako je najbolje. Kad je ugodna atmosfera, prijateljski, onda se može napraviti nekakav pravi, doći do pravog cilja. Tako je, upravo ste. Evo, molim vas, možete li mi ponoviti razliku između mini nogometa i futsal nogometa, pogotovo za gledatelji koji nisu upućeni, jer to nije isti sport? Tako je. Futsal je inače kao sport pod nogometnim savezom, uz nogomet i nogomet na pjesku. Mini nogomet je, ajmo reći, jedna varijacija malog nogometa. Igra se isključivo na umjetnoj travi. Teren je dimenzija u odnosu na futsal koji je 40-20, znači 44-24 je minimalna dimenzija pa ide do 50-30. Ono što je najveća razlika su golovi koji su široki 4 metra, a ne 3 metra kao u malom nogometu. Lopta je naravno veličine 5 kao u velikom nogometu, nema akumulirani prekršaj, aut se izvodi rukom i isključivo mogu sudjelovati amateri. Znači igrači koji nemaju profesionalni ugovor, koji ne igraju za klubove prve i druge hrvatske nogometne i prve futsal lige. Je li imate puno igrača koji pređu iz mini nogometa u profesionalnu karijeru? Pa u pravilu, bilo je nekoliko igrača, kao što je najbolji primjer Luka Bobičanec. On je bio naš kapetan U21 reprezentacije koja je sudjelovala u Europskom prvenstvu u Pragu 2016. godine. On je tad igrao za, ja mislim da su oni bili četvrtoligaši, Polet iz Svetog Martina na Muri. Odigrao je tu godinu za našu reprezentaciju i trebao igrati za seniorsku reprezentaciju. U tom trenutku je potpisao za Muru. On je danas, unazad 3 godine, najbolji igrač Slovenske lige. Iz Mure je prešao sad u Celje. I recimo, on je jedan igrač koji, bez obzira što je sad već blizu 30. godine, koji je dalje u formi i koji ima, ja mislim, kapacitet za još jedan veći klub. Odlično. Pred nama je završnica prvenstva Hrvatske. Možete li nam reći nešto malo više o tome? Ove godine završnica se prvenstva Hrvatske održava 14. put za redom. S tim da je prva koja je bila 2010. bila neslužbena, jer smo tad tek kretali sa projektom mini nogometa. Ove godine će se održati u Zagrebu ili u okolici. Još ne mogu vam reći točno o kojem se gradu radi, jer odlučujemo i imamo razgovore s gradonačelnicima. Tako da ove godine želimo još malo podići ljestvicu koju smo sami sebi postavili, uz live stream prenose, uz javljanje uživo sa utakmica, odnosno intervju i nakon utakmica, ćemo još ubaciti neke novitete da bi ekipama, što muškim, što ženskim, bilo što zanimljivije. Naravno, jako je bitno da nas posluži vrijeme, jer onda je cijeli taj ugođaj puno drugačiji. Jer mi kad organiziramo prvenstvo Hrvatske, to nije samo nogomet, odnosno mini nogomet, to je cijeli festival. Znači, ljudi dođu nešto popit, pojest, podružit se. Recimo, prošle godine u Puli je bilo između 1000 i 1500 gledatelja koji su bili oko terena. U Svetoj Nedelji još i više godinu prije, iako su bile još pod snazi te nekakve mjere. A ja vjerujem da će ove godine, s obzirom da ćemo biti ili u Zagrebu ili u jednom od okolnih gradova, da će ta brojka biti još veća, jer mi planiramo i osim sad muškog i ženskog prvenstva završnice, imat ćemo i djecu, znači u 10, odnosno u 11. Tako da će oni prvi put se moći boriti za prvaka Hrvatske, što će njima isto predstavljati jedan novitet, jer do sad nisu u tim kategorijama mogli, osim nekakvih liga i sudjelovanja, napraviti nešto više od toga. Imamo još neke planove, ali to nećemo sad o tome, to možda u nekoj drugoj emisiji. Ali u pravilu očekujemo ekipe iz 14 hrvatskih gradova, što muških, što ženskih, što dječjih, možda i više. I svakako jednu dobru zabavu, pa svi oni koji ne igraju slobodno mogu doći, podružiti se, pogledati dobre utakmice i mogu izvesto biti na jedno lijepo druženje. Jer to je stvarno, osim što je mini nogomet sport koji je, ajme to tako reći, čist, nema kladionice, nema tučnjave na terenu, nema namještanja utakmice i ostale stvari, jako je lijep za gledanje, dosta je dinamičan, utakmica traje pola sata, finale 40 minuta, znači vrlo je lako pratiti tu se utakmicu, dosta je dinamično, živahno, pada puno golova, nekad jako malo, ali bude puno šansi, a usput možete s djecom prošetati po prirodi, popiti koju cugu, nešto pojest, tako da je to cijelo jedna zaokružena cjelina.
Da, baš nekako prijateljska atmosfera i uz nogomet je uvijek dobra zabava. Tako. A i samim svojim dolaskom podržavate mini nogomet u Hrvatskoj, jer tamo će biti dosta tih nekih sadržaja gdje možete kupiti nekakav suvenir, majicu, dres od igrača itd. itd. čime možete podržati mini nogomet u cjelovitosti. A pobjednik će predstavljati Hrvatsku u Ligi prvaka ove godine? Hrvatska će plasirati se na Ligu prvaka. Ona se održava, prošle godine je bila u Crnoj Gori, u Herceg Novom. Meni je žao što nije ostalo u Herceg Novom, jer su Igor Božović i dečki koji to organiziraju stvarno to organizirali na jednoj dobroj razini. No, međutim, seli se ipak ove godine u Rumunjsku, u Aradeu. Ne mogu vam puno reći, jer realno nisam... Rumunjska je prvi puta, iako je jedna globalna sila u mini nogometu, po prvi puta će organizirati bilo koje veliko natjecanje. Tako da vam ne mogu reći kako će izgledati i kako izgleda grad, ali u svakom slučaju našem prvaku će biti zanimljivo jer će se natjecati među 24 najbolje evropske ekipe. A do prvak će igrati Eurocup? Tako, Eurocup će biti u Bugarskoj. Zaboravio sam ime grada, da se ne ljutite. Negdje na obali, a opet po istom principu, samo će biti 48 ekipa. Ja se nadam da, mislim da je vrijeme da jedna hrvatska momčad ode, ne možda do kraja, ali da ode jako daleko. A ove godine se održava i europski tim kup uz potporu Erasmusa. Tako je. Ove godine, zapravo mi smo zajedno sa Slovačkim savezom već neko vrijeme pokušavali smo dobiti sredstva europskih fondova da oni to organiziraju u Bratislavi. To se nije desilo za 2-3 godine. Ove godine se ovo desilo i to mi je izuzetno drago. Hrvatsku će predstavljati ekipe MNK Bohem iz Zagreba i Hotel Sport iz Ivanić grada. Napomenimo da je to U25 natjecanje, znači za igrače ispod 25 godina starosti. Predstavnici klubova su već bili prošlog vikenda u Bratislavi na kick-off sastanku. Znači oni su imali sve plaćeno od putnih troškova, hotela, hrane i tamo su, moram priznati, jako su lijepi dojmovi s njihove strane. U 9. mjesecu je natjecanje, bit će ukupno, mislim da je 24 kluba, mini nogometna, i Hrvatska je jedina zemlja koja će dati dva kluba, za razliku od svih ostalih koji daju jedan klub. A uz mini nogomet će biti odbojka na pjesku i košarka 3x3 u ženskoj kategoriji. Tako da će biti isto opet jedan sportski festival. Evo, nadam se da naša ekipa, koja ja mislim da su jako dobre, da bi mogla opet otići do kraja. Inače, zadnji naslov nekog europskog natjecanja hrvatska ekipa ima iz 2018. kada je naš predstavnik CB Kula iz Šibenika osvojio mini for EU natjecanje koje se održavalo u Mađarskoj, u Sekeš Fehervaru, koje je također bilo pod potporom Europske unije. I oni su tada osvojili to među 48 ekipa i na to smo jako ponosni. Meni to sve predivno zvuči. Možete li mene povesti isto? Pa će, uvijek trebamo dobre. Inače imamo jako jedan lijep tim ljudi koji su ne samo radnici, nego su i prijatelji. I mi kad organiziramo bilo kakvo natjecanje, naši djelatnici su naši prijatelji, naši suradnici i zajedno s njima jako puno toga dogovaramo. Pa evo, dobrodošli ste. Hvala vam, odazvat ću se na vaš poziv. Recite mi, pred nama je jedno veliko natjecanje Euro 2024. Možete li nam nešto više reći o tome? Pa, kad smo bili na mini nogometnom forumu u siječnju, onda sam s Bosancima, odnosno svojim bosanskim kolegama, braćom Blažević, koji vode mini nogomet u Bosni, razgovarao o tome da su oni htjeli organizirati Euro u Sarajevu. I to je meni izgledalo jako dobro, izvučilo mi super, tu smo blizu, imali bi jako puno navijača, jedna, ajmo reći to tako, prijateljska atmosfera. S Bosanskim savezom imamo dugogodišnje prijateljske veze. Osnovno, mi smo Bosanski savez uveli u Europski savez kroz jako puno razgovora, priča i pomoći i to, na to sam jako ponosan. No, međutim, dosta je novih kandidata. Azerbejdžan, koji je aktualni europski prvak iz Slovačke, zatim Turska, Španjolska i Engleska. Tako da su kandidati dosta jaki. Ja vjerujem da bi to bosanski predstavnici možda čak i najbolje napravili, ali evo, vidit ćemo šta će se desiti. Sad, danas sam čuo da je novi kandidat i Rumunjska, jer u Oradeji, gdje će biti Liga prvaka, se gradi mali stadion, isključivo za mini nogomet, pa oni vjerojatno hoće tamo i organizirati Euro. Mi smo prepustili taj zadnji Euro i zapravo nama u 6. mjesecu nakon završnice prvenstva Hrvatske kreće akcija Euro, gdje sa reprezentacijom ima jako puno aktivnosti. A je li znate na pamet koliko točno zemalja sudjeluje u tom euronatjecanju? Pa između 24 i 32 zemlje, ovisno o godini. Nekad bude 20, nekad 24, nekad 28, ovisno o prilikama. S obzirom da je mini nogomet u 90% zemalja amaterski sport i ovisi isključivo entuzijastima, ljudima poput mene, poput mog tima, koje visimo sponsorima donacijama, onda nije svakoj zemlji svake godine lako tamo otići. Inače, trošak europskog prvenstva je oko 100.000 eura, što nije baš mali novac za jednu amatersku ekipu. Tako da u pravilu teško je
skupiti novac, teško je dečkima omogućiti, s obzirom da oni rade, igraju nogomet u slobodno vrijeme, teško je osigurati pripreme. Tako da evo, ja mislim da ćemo ove godine, sljedeće godine napraviti jako puno aktivnosti da bi dečki to mogli, da bi se moglo to priuštiti ponovo, jer inače Hrvatska je 3 puta viceprvak Europe i mislim da trebamo nastaviti tim putem. Da, još ću jednom ponoviti da je Hrvatska 3 puta viceprvak Europe i trenutno je 7. po MF rankingu u Europi. Tako je, Hrvatska vam je, znači mi smo prvo Europsko prvenstvo sudjelovali 2012. godine, tada smo bili 5. u Moldaviji, zatim smo u Grčkoj 2013., u Hrvatskoj 2015. i u Mađarskoj 2016. bili viceprvaci Europe. Inače, mi smo organizirali Euro 2015. godine kada su bile 32 reprezentacije u Vrsaru i to je bilo stvarno jedno lijepo iskustvo. Jer dovesti sve te zemlje, sve te delegacije na jedno mjesto u Hrvatskoj je stvarno jako lijepo. Ja bih volio u budućnosti opet u Hrvatskoj biti domaćin Europskog prvenstva ili možda svjetskog prvenstva, ovisi. Što ima novo sa našom nacionalnom vrstom? Pa u pravilu jezgra je tu, ona je ostala i ona je tu već 7-8 godina. Dečki koji su upravo djelomično iznijeli ove naslove viceprvaka Europe će ponovo biti dio reprezentacije. Nakon prvenstva Hrvatske gdje ćemo skautirati, izbornici će skautirati, odnosno treneri koji su igrači, oni po njihovom, kako se kaže, čeifu. Imat ćemo kamp u Ivanić-Gradu krajem 6. mjeseca gdje će se reprezentacija nakon nekog vremena opet okupiti i onda će krenuti akcija Euro gdje ćemo imati nekoliko puta godišnje okupljanja, prijateljske utakmice, neka gostovanja, a samim time ćemo početi akciju skupljanja sredstava kako bi reprezentacija sljedeće godine mogla otići na Euro. I ja vjerujem da ako će biti ona ekipa koju ja planiram da možemo okupiti, da možemo jako daleko ako ne i do naslova Europskog prvaka. Rezultati su definitivno ovdje, a što radite da budu još bolji? Po pravilu, to je dobro pitanje, jer mi smo upravo propustili jedan Euro da bi bili bolji. Propustili smo nekad natjecanje u prošlosti da bi bili bolji. To se svaki put dokazalo da je bilo dobra odluka, jer nekad potrošiti novac, otići na Europsko prvenstvo je kratkoročno odlično, dugoročno jako loše. A mi smo išli na, recimo, u Brno 2017. godine, išli smo na Europsko prvenstvo sa ograničenim budžetom, bili smo na knapi, to nije ispalo dobro. Ja sam onda rekao svojim suradnicima da to se više neće ponoviti. Ili idemo ono kako treba ili ne idemo uopće. I naš cilj je ono što i radimo, na nacionalnoj razini povećavamo broj ekipa, broj gradova, broj sudionika. Povećavamo suradnju sa gradskim samoupravama, znači s gradonačelnicima koji stvarno podupiru projekt mini nogometa, odnosno amaterskog sporta općenito. A s druge strane, krenuli smo i malo po malo kroz sponzore koje, nažalost, danas ono što je Srbić, naš gimnastičar, super rekao, danas je žalosno da hrvatske tvrtke ne žele sponzorirati hrvatski sport. I to je stvarno istina. Imate primjer Cibone, imate primjer Dinama, imate primjer vrhunskih klubova koji ne mogu dobiti onoliko koliko zaslužuju. I to je ono što je jedan od naših problema. Drugi problem je što su naši ljudi naučili, nažalost, dobiti puno toga besplatno. Znači, danas, kako je bio rat ovaj u Dinamu za Prevlast, svi govore o nekakvim ulasku u upravu, navijači, što ja sve podržavam do jedne mjere, no međutim moramo shvatiti ako nešto vrijedi 500 milijuna kuna, onda moraš i neke novce uložiti. Znači, ne može doći osoba A ili osoba B u nekakav uhodan stroj i onda očekivati da će to dobro funkcionirati, a nisi uložio novac i trud. Tako da je to, mislim, jedan globalni problem hrvatskog sporta, gdje mi kao navijači, ne samo ljudi o kojima ja pričam, nego ja sam, moramo shvatiti da moramo ići podržavati. Tako navijamo za Dinamo, ići na utakmicu Dinama, kupovati suvenire, a ne samo pričati po kavama i na pivi i govoriti kako je Dinamo loš, prodaje igrače, ali to je tako. Recimo, za primjer, da mi da organiziramo turnir 4 reprezentacije u Hrvatskoj i da nam dođe 700-800 ljudi koji će platiti kartu, mi smo 30% budžeta za Europsko prvenstvo pokrili. Evo, samo je to jedan primjer. Tako da može se, samo treba promijeniti mentalitet svih skupa nas, da shvatimo da nam je proizvod sport najbolji izvozni proizvod i da je sport najbolja reklama za Hrvatsku i da Hrvatsku prepoznaju. Ne po tome, neće teško da će nekog hrvatskog glumca neko u Francuskoj, kad kažeš Hrvatska, aha, ne reći ti neki glumac. Neće, nego će reći Luka Modrić, reći će, ne znam, bilo koji drugi igrač, Mario Mandžukić, Joško Gvardiol, koji je ambasador naš mini nogometa. Znači, prepoznajemo se po sportu, ajmo u to ulagati. Onda će vice versa doći sve ostalo na naplatu. A što mislite, zašto sponzori ne žele sponzorirati takva događanja? Mislim, nije samo nogomet i sport, nego pretežno sve. Imam i ja sličnih problema sada, pa zašto je to tako? Ja iskreno, jako sam razgovarao sa mnogo marketing menadžera. Prije svega, oni znaju djelomično ono o čem pričaju, djelomično ne znaju. Danas se marketing svodi na prodaju. Znači, oni vas uvjetuju ako
mi smo bili na razgovoru jednoj pivovari gdje oni vas uvjetuju da potrošite, ne znam, 5000 evra da bi vam dali 4000 evra, što apsolutno nema nikakvog smisla, i da onda brendirate cijeli teren s njihovim proizvodima, i to se svodi na to. Mislim da je to malo i problematika ugostiteljstva, gdje su oni jako puno ulagali u ugostiteljstvo, gdje im se odmah vraća i njima je možda to vizualno kratkoročno bolje. No međutim, imamo problematiku da ako radiš marketing, onda radiš na reklami. Prodaja će doći sama po sebi. Razlika između profesionalnog sporta, gdje igrači nisu konzumenti većinom nekog proizvoda, kod nas su igrači isključivo konzumenti bilo kojeg proizvoda. Znači, to su ljudi koji rade, koji studiraju, koji rade i studiraju i uz to igraju nogomet. Znači, oni trebaju sportsku opremu, oni trebaju odjeću, oni trebaju, piju pivu, piju sokove, idu na putovanja. Znači, apsolutno svaki sponzor od banke, turističke agencije, pivovare do proizvođača sportske opreme ima prostora tamo. Jer realno, osim što će ta reklama biti negdje, što će je vidjeti 150.000 ljudi putem online mreža, automatski ljudi koji su tamo su idealni da se nekakav proizvod prezentira kroz hostese, kroz promotivni štand ili nekakve bilo koje promotivne aktivnosti. No, međutim, kažem, nažalost, hrvatske tvrtke imaju drugačiju strategiju, što po meni nije dobro, jer idemo prema tome da sport ne samo da ide prema amaterizaciji, nego ide prema gašenju. To je ono što je najveći problem. Znači, ako ugasimo sport, šta će nam ostati? Ljudi nam odlaze van države, o tome niko ne razmišlja, sve manje i manje igrača sporta. Primjer, nogomet. Nekad si veteran bio s 33, danas si sa 35, 36, 37 godina, jednostavno nema dovoljno igrača. Sve manje i manje broj igrača i sve manje broj ljudi koji igraju nogomet, što je žalosno. To bi trebalo promijeniti, trebali bi ulagati u sport, trebali bi, prije svega, država je tu isto kriva, ne samo sponzori. Jer vi kao sponzor nemate poreznu olakšicu ako dajete u neku sportsku udrugu. I to je očiti problem. Znači, nekad kad smo bili u bivšoj Jugoslaviji, ja se sjećam jer sam bio još živahan kad je Jugoslavija bila aktualna, nekad ste imali porez na sport 100%, znači od onog iznosa 100% koje ulažete, 132% je porez. Znači, 1.000.000 kuna uložite, 1.320.000 kuna je bio porez. Znači, to automatski nisi dao sponzorima da ulažu u sport. Mi smo prepisali zakon iz Jugoslavije, malo smo ga preinačili i dugo vremena je tih 132% stajalo. Čini mi se do kraja 90-ih. Onda se to malo promijenilo. Recimo, primjerice, Mađarska je idealan primjer. Mađarska ne samo da ulaže u sport, nego država plaća dva djelatnika u svakom sportu, u sportskom savezu, da rade na punu plaću. Svaki novac od poreznih obveznika koji dolazi u sport se odbija od poreza. Da li je to porez na dobit, porez PDV, to je sad stvar svake države. No, međutim, oni imaju i direktnog interesa da ulažu, jer on neće platiti poreza na dobit 1.000.000 kuna, nego će platiti 800.000. A dao je nogometu 200.000 kuna, primjerice, odnosno sad u evrima. To je problem kod nas što mi nemamo strategiju sporta, nemamo sistematizaciju sporta, nemamo porezni sustav kako upravljati, odnosno kako uložiti u sport. Onda i nije čudo da sponzori gledaju samo prodaju da bi pokrili ono što su uložili. Tako da je to ono jedna duža problematika, jer vama kad sponzor da nekakav novac, pogotovo udruga koja nije u sustavu PDV-a, njemu to ne može ići u trošak. Njemu je to jednostavno sponzorstvo koje je pitanje da li mu ulazi u tih 2% ukupno godišnjeg dobiti koje on može dati za donaciju. I to svakako se mora mijenjati. Naravno da će biti malverzacija, naravno da će ljudi neki to iskorištavati, ali ne možemo o tom razmišljati. Onda možemo sve ugasiti i dati što striktnije zakone, pa nećemo na kraju imati ništa. Da, trebali bismo se malo osvijestiti povodom toga. A kada smo već pričali o turnirima, pred nama je jedan Gold Cup. Pa možete li nam reći nešto više o njemu? Pa Gold Cup je zapravo, samo su dva natjecanja za klubove u Europi. To su Liga prvaka i Eurocup. I isključivo su za prvake, odnosno do prvake zemalja. Za neke zemlje koje imaju veći ranking, možda i još jedna ekipa, odnosno treća plasirana. I zapravo za sve ove klubove koji žele igrati mini nogomet, ne postoji natjecanje. Mi smo ga odlučili napraviti. Najvjerojatnije će biti u krajem 8. mjeseca kao uvod u Ligu prvaka i već sad imamo upite iz 10 zemalja. Tako da ja vjerujem da bi se moglo okupiti između 12 i 18 ili 20 klubova i to će biti jedna lijepa priča gdje ćemo klubovima koji ne mogu igrati Ligu prvaka omogućiti da igraju na europskoj razini i to planiramo svake godine malo širiti i povećavati. Definitivno je očito da je Hrvatska nogometna zemlja, usudila bih se reći i sila. Pa koliki je interes za mini nogomet? Pa interes je uvijek velik. Znači, sad ovisi od godine do godinu koliko opet se to svodi na financije. Jer ekipa koja dolazi na završnicu prvenstva Hrvatske mora platiti putni trošak, mora platiti dresove, mora platiti smještaj, hranu, kotizaciju koja nije velika, ali ipak se ona mora platiti. I sad opet se vraćamo na sponzore. Nekad, evo ja kad sam bio mlađi, mi smo igrali nogomet, turnire, odnosno lige po gradu Zagrebu, mi smo imali 10 sponzora.
jel, kafić u kojem si pio kavu će ti dati nešto, lokalni dućan, pa lokalna cvjećara. Nebitno, mi smo se jedno vrijeme zvali ginekološka ordinacija. Mislim, hoću vam reći da je bilo je sponzora koji su htjeli ulagati u mali nogomet. Mi smo igrali realno 3 lige u Zagrebu. Danas, nažalost, ti sponzora je sve manje i manje, ljudi sve manje i manje daju, što je evo, meni jako žao. I ja stvarno se divim ekipama koje uspiju to sve skupa ishendlat i doći na završnicu prvenstva Hrvatske, uživa tamo i njima je uvijek dobar feedback, jer realno oni dobiju stvarno jedno lijepi doživljaj. Ja bih ovim puta pozvao sve one koji su zainteresirani, nek se jave na naš Facebook Hrvatski mini nogometni savez. Ne samo ekipe, nego i igrači koji možda hoće sudjelovati, a nemaju ekipu, sponzori koji žele pomoć projektu, ljudi koji se žele uključiti volonterski, da pače. Evo. Odlično. Recite mi kolika je bitna potpora saveza, odnosno lokalne samouprave za vaš sport? Pa u pravilu, lokalna samouprava je unazad 2-3 godine ono što je pokrenulo mini nogomet. Zašto? Zato što postoji jako puno gradonačelnika koji su izuzetno sportski nastrojeni, koji vole sport, koji razumiju važnost amaterskog sporta, koji razumiju važnost reklame gradu koji sport daje. Tako da smo mi uz pomoć gradonačelnika Svete Nedelje Darija Zurovca, Pule Filipa Zoričića i još nekih gradonačelnika koje sad neću imenovati jer smo s njima u pregovorima, koji su svojim ne samo sufinanciranjem projekta, nego i tom energijom i entuzijazmom i pomoći oko ljudstva i oko nekih ljudi koji su nam izašli u susret, maksimalno su pomogli razvoju mini nogometa. Ja mislim da bi tim putem, ne samo u mini nogometu, nego u svim amaterskim sportovima, jer nije mini nogomet samo amaterski sport, postoji košarka 3x3, postoji rukomet na pjesku, koji je recimo odličan, ali isto tako premalo ima financiranja kojim su nasušno treba. Danas, nažalost, mi u Hrvatskoj, niko se ne može baviti nekim amaterskim sportom da od toga djelomično živi. To je nemoguće. Ja bih volio da to bude moguće u budućnosti. Da li će biti, to ćemo vidjeti. Ali, kažem, svakako svi se moramo djelomično promijeniti, razmišljati prosportski, a ne antisportski. Vaši turniri su i odlična turistička promocija za mjesta gdje se održavaju. Apsolutno. I to ne samo kroz reklamu, jer mi kad organiziramo mini nogometno natjecanje negdje, automatski se taj grad brendira kao središte amaterskog sporta u tom trenutku. Ono što je najvažnije, osim reklame gradu, kroz TV prenose, kroz najave, kroz medije, kroz same igrače koji objavljuju to na društvenim mrežama, odnosno sudionike, grad u pravilu ostvari između 1000 i 1500 noćenja, što je po meni jako velika brojka za jedan mali sportski event. Mi kad smo organizirali Europsko prvenstvo, ja ću vam sad lagati, ali ja mislim da je bilo 8000 noćenja, što je jako velika brojka. Znači, od toga ima koristi turistička zajednica, općina ili grad u kojem se održava, ministarstvo turizma, ministarstvo sporta. Jel, realno, mini nogomet, bez obzira što nije u sustavu financiranja iz državnog proračuna, mi dalje brinemo za hrvatski amaterski sport i mi skrbimo za između 2,5 i 5 tisuća igrača svake godine. I igračica, i djece, koje mi realno potičemo da se što više i što češće bave sportom. I mislim da to treba gledati na taj način da se vidi kako pomoć organizacijama, udrugama, savezima, klubovima koji na taj način organiziraju nešto i kako im izaći u susret. To ne mora biti financijska sredstva. To mogu biti ljudi, to mogu biti prostori, to mogu biti trg koji će ti neko dati gratis pa da njega staviš u metu travu i teren. Ili recimo, mi smo organizirali kao Europski savez u Grčkoj 2013. Europsko prvenstvo koje je bilo postavljeno na plaži. Grad je dao plažu gratis i napravio je pripremu terena i to je bilo super. Mi kad smo u Vrsaru organizirali teren, grad Vrsar u suradnji sa komunalcem je uložio sredstva u pripremu terena. Znači, pad je bio 15 stupnjeva na parkingu. To se sve izniveliralo u suradnji s nama i napravio se teren koji je bio prekrasan. I mi smo napravili jedan montažni stadion koji je tamo stajao 12 dana. I ljudi su gledali, dolazili, turisti su dolazili automatski. Mi smo imali u finalu 2500 gledatelja, a kapacitet tribina je bilo 2300. Tako da je to sve skupa jedna priča koja je jako lijepa, a ne košta puno, a s druge strane potiče mlade ljude da se aktivnije bave sportom. Što je danas po meni izuzetno bitno. Nakon svih tih igara, igrica, fast food restorana i svih ostalih stvari, čim su djeca zaokupljena. Tako je, definitivno treba promicati sport, jer danas ide to sve u lošem smjeru. Žalost, da. Postoji li još nešto što nismo rekli, evo što želite našim dragim gledateljima reći? Pa evo, osim da ako je ko zainteresiran za mini nogomet, da se može javiti na naš Facebook, znači Hrvatski mini nogometni savez, gdje može saznati sve informacije, javiti se našim kolegama u inbox, na mail malonogometnaliga@gmail.com. Također može dobiti sve informacije. Evo, ja bih volio što više ekipa da se uključi u projekt mini nogometa. Mi smo unazad
12-13 godina koliko postojimo, znači službeno od 2012. ali neslužbeno od 2010. Mi smo organizirali ukupno 40 turnira na nacionalnoj i internacionalnoj razini u kojima je sudjelovalo preko 20.000 igrača. To su jako velike brojke i nadam se da ćemo u budućnosti imati ne samo financijske, nego i emocija i energije da nastavimo dalje i da krenemo opet jednim uzlaznim putem za mini nogomet. Nadamo se krunom naslova Evropskog prvaka reprezentacije. Da li ove ili 2026. godine, vidjet ćemo. Evo, Bruno, ovo je kraj. Hvala vam puno što ste došli u našu emisiju ponovno. Vrlo ste ugodno društvo. Hvala vam na novim informacijama za mini nogomet i želim vam sreću u daljem razvoju. Hvala vama što ste me pozvali. Ovo je jedna lijepa emisija koja promiče sport. Onaj sport koji ne može doći na velike ekrane u smislu velikih emisija i velikih programa, što je žalosno. Ali evo, super da postoje ljudi poput vas, poput Luke, poput Borne, koji guraju jedan dobar projekt. I ja vjerujem da i vama nije lako i vama isto treba neko ko će vas pogurati, ko će vam pomoći. I kad god treba, mini nogomet je tu, isto kao što ste vi bili uz nas. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Dragi gledatelji, to je bilo sve od nas za danas. Vidimo se idući utorak.